Svečano potpisivanje ugovora o suradnji predstavlja značajan korak ka jačanju povezanosti i razvoju zračnog prometa na ovom području. Šta ovo znači za regiju Hercegovinu? Neizmjerno puno. Naime, očekujemo već u ovoj godini preko 50.000 putnika u regiju Hercegovinu, većinom turističkih putnika. Kako proklamiramo i evo, nekako u strategiji razvoja grada Mostara je turizam negdje jako visoko. Ovo će puno značiti jer ozbiljne destinacije turističke nema bez ozbiljne povezanosti s ostatkom svijeta, tako da u tom kontekstu je ovo jedna velika, velika i stvar i prilika, međutim i velika i odgovornost. Naime, sad nećemo imati nekih izgovora zašto nešto ne funkcionira, sad mora funkcionirati. Prema ugovoru Sky Alps planira uvesti nove zračne linije koje će već od 4. mjeseca povezivati Mostar sa 4 nove destinacije, i to Bari, Verona, Rim i Minhen. Radujemo se našoj daljnoj zajedničkoj suradnji, koja predstavlja priliku za povećanjem broja putnika i turista za grad Mostar i cijelu Hercegovinu. Mislim da će ovo biti jedna uspješna suradnja za sljedećih 5 godina. 2 puta tjedno će ići svaka ruta, za sad je dogovoren ljetni red letenja, zimski će ovisiti od toga koliko bude zahtjeva u zimskom redu letenja, ako ne, nastavljamo 2025. Što se tiče cijene karata i ostalog, to će prezentirati kolega u narednih par dana, izbaciti na prodaju, tako da ćemo tada imati informaciju. Nikad nije bilo više od 3 redovne linije, to prije korone, mi smo s ovim jednim potpisom dogovorili 4 nove linije, od toga još imamo Zagreb i Beograd, ja ću biti malo i izravan, nađite zračnu luku gdje ćete imati od proljeća Beograd, Zagreb, Rim, Minhen kao 4 velika huba, tako da ne treba puno predstavljati šta ovo znači i što kaj idemo dalje. Očekuje se kako će nova zračna povezanost unaprijediti i hercegovački turizam. A mi u Hercegovini koji radimo u turističkim agencijama i hotelijerima i općenito turizmu, koji jesmo tu gdje jesmo, mi smo presretni da na ovaj način možemo dovesti 20.000 turista u Hercegovinu koji će ponijeti odavde ugodne dojmove za buduće. Znači, ovo je jedan početak koji bi trebao dogodne rezultirati puno većim brojem novih linija prema Mostaru. Mostarska zračna luka tako je uz redovitu liniju koja povezuje Mostar i Zagreb dobila još 4 nove. A najavljeno je i skoro potpisivanje ugovora sa avioprijevoznikom Air Serbia. Tako će Mostar u skoroj budućnosti biti povezan i izravnim letom s Beogradom.